Obilježit ćemo i 23. obljetnicu smrti prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana i prvog predsjednika HDZ-a. Danas smo raspravili zaista niz važnih aktualnih političkih tema koje su dominirale političkim prostorom u proteklim danima. I izdvojit ću samo najvažnije, dakle ono što je posebno bitno s aspekta Vlade i Sabora, važna sjednica prošloga tjedna, upućen u Hrvatski sabor, prijedlog zakona o trgovini, prijedlog zakona o radu, 16 neradnih nedjelja, 50% veća plaća za taj dan rada nedjeljom, zakon koji se odnosi na besplatne, odnosno na obrazovanje, zakon o besplatnom obroku svih osnovnoškolaca u Hrvatskoj, 311.000 đaka u osnovnim školama, 544 milijuna kuna, 10 kuna po obroku. Želimo da ni jedno dijete u osnovnim školama u Hrvatskoj više ne bude gladno. Danas je rasprava o toj temi u Hrvatskom saboru. Vjerujem da će taj predlog dobiti veliku i široku potporu i da će taj standard kojeg etabliramo od polugodišta 2023. tako i sada odmah, uz već besplatne udžbenike, besplatan prijevoz za osnovnoškolce, praktički za srednjoškolce, plus obrok pridonijeti boljim ishodima i rezultatima u obrazovnom ciklusu. Drago mi je da smo sa predstavnicima udruga osoba s invaliditetom obilježili Međunarodni dan osoba s invaliditetom. Vidjeli ste da je u javnom savjetovanju zakon o osobnoj asistenciji, da smo planirali da se taj zakon i pripremi na vladi, usvoji u saboru, stupi na snagu do 1. srpnja, da u drugoj polovini godine krenemo sa zakonom o inkluzivnom dodatku, da stupi na snagu 1. siječnja 2024. godine. 1. siječnja sada je više nego izvjesno da će Hrvatska 1. siječnja biti u Schengenu, kada je riječ o cestovnim prijelazima, željezničkim prijelazima, morskim lukama, a kada je riječ o zračnom prometu, dakle zračnim lukama od 26. ožujka, to je uobičajena dinamika praćenja promjena ljetnog, odnosno zimskog reda letenja. Također, osvrnuli smo se i na odluke vlade, koje su se, kao što ste vidjeli u ponedjeljak, referirale na znatno smanjenu cijenu i benzina, i dizela, i plavoga dizela, još jednom informovali građana, informovali gospodarstva. Danas smo održali sastanak vlade i župana u Splitu, u druge gradova, zajednice općina. Četiri važne teme, zdravstvena reforma, obrazovna reforma, korištenje fondova u novoj perspektivi plus upravljanje imovinom. Povrh toga razgovarali smo naravno i o padu Miga i drago mi zadovoljstvo da je prvo pilota preživjela. Drago mi je da je jedan pušten na kućnu njegu, da je drugi uspješno prošao operaciju, vidjet ćemo što će pokazati istrage, koji su razlozi da je došlo do pada ovoga zrakoplova. Izrazili smo žaljenje zbog prerane smrti i to povodom u biti nesretnog slučaja bivšeg ministra, bivšeg saborskog zastupnika, bivšeg načelnika glavnog stožera Pavla Miljavca. Kao što ste čuli, sutra je u ministarstvu obrane predviđena i komemoracija.